Era seda či Izmić. Šaronja, Karić, Selver. Peran, Šiznić, Sedar, Šaranja, Karić, Selver. Gdje si Šabi, prijatelj? Da ima, kako si? Dobar ti je ran. Izvini samo na zonu. Ništa, bit će sve riješeno, borac. Vidimo se ako Bog da. Thank you.
Ivanko Knežević, potomci Narodna borba. U drugom krugu. Kamerman je Bilešte, Hike, Vašiću, Stu, Jalu i Judu. Sve ide, evo danas treće, bolje, drugi krug, bolje, protivnici, bolje sastavljeni. Agonica, bolje, više sreće, bolje, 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 bolje